Božićni i novogodišnji blagdani ove godine će biti veseli na Riječkom Korzu, gdje početkom prosinca počinje advent. Uz već tradicionalnu ponudu poput vlakića Djeda Mraza i kućica s gastronomskom i ostalom ponudom, slijede i novine. Ove godine postavili smo tri pozornice, i to na Korzu, na trgu Ivana Koblera i na trgu 128. brigade Hrvatske vojske. A na njima će se svakodnevno održavati razni glazbeni programi, umjetničko-plesni programi, kazališne i mađioničarske predstave. Glazba će se čuti i na trgu Svete Barbare. Tako smo mi odlučili onda kroz cijeli 12. mjesec, odnosno svaki petak, održavati na trgu live svirke. Tako će na svaki petak će nastupati old school band, dakle cover band koji svira domaće pop rock hitove i radi dosta dobru atmosferu. Početkom Riječkog adventa otvara se i klizalište Morska pahuljica, mjesto na koje već godinama s velikim veseljem dolaze mali, ali i veliki. I ove godine je grad Rijeka omogućio besplatno klizanje i najam klizaljki učenicima riječkih škola, a sva djeca s područja Rijeke mogu besplatno pohađati i školu klizanja. Za vrijeme nastave, za vrijeme školskih praznika u organizaciji Doma mladih bit će organizirani tečajevi klizanja. Svaki sat, svaki puni školski sat se izmjenjuju grupe, znači djeca su raspoređena prema svojem znanju u početničke napredne grupe, znači ja im reći oni koji su već imaju dugogodišnje iskustvo na našem klizalištu. Najveća novost je prvi advent na Trsarskoj gradini koji će krasiti 11 km božićnih lampica, a na samom ulazu posjetitelje će dočekati božićna kuglica visine 5 metara. Biće postavljene i božićne jaslice izrađene u Rimu, a u ponudi će biti dostupno ukupno 13 različitih programa.